Predsjednik kluba zastupnika IDS-a u Hrvatskom saboru Emil Daus prilikom rasprave o konačnom prijedlogu zakona o plaćama u državnoj službi i javnim službama upozorio je kako je kod ocjenjivanja službenika i namještenika moguće najviše 5% njih ocijeniti izvrsnim te 15% njih naročito uspješnim, što je preduvjet nagrađivanja za njihove ostvarene radne rezultate. Nas brine koju poruku šaljete, da imamo samo 12.000 izvrsnih od gotovo 240.000 službenika. Ako da, onda smo u velikom problemu, većem nego što se čini, ako je samo 5% izvrsnih. Ili da država nema novca za nagraditi i motivirati one izvrsne, za razliku od onih koji zabušavaju, jer ima nekih postotaka i takvih, nažalost. Pa ste odlučili odabrati samo 5% i još onih 15% naročito uspješnih zbog, kako ste rekli, ako sam dobro danas slušao, fiskalnog kapaciteta države. IDS-ov zastupnik smatra da je možda najopasnija situacija tko će određivati ocjene službenicima i namještenicima, jer kao što postoje odlični službenici, namještenici, tako postoje i odlični rukovoditelji koji će ih ocjenjivati. Ali ima i onih koji to nisu, koje je godinama postavljala politika umjesto struke, pa se time opasnost od korupcije dodatno povećava, zaključio je Daus.